Kasim Kamenica, živuća rukometna legenda. Dok sam ja bio mali, vi ste stvarali temelje Zagreba. Evo sad, nakon koliko, 20-ak i više godina, ponovno ste ovdje. Čak ste sami sad rekli da niste mogli vjerovati da ćete se vratiti opet u Zagreb. Pa zašto sam to rekao? Svi treneri koji su nešto Zagrebu dobro dali, imali su u kraćem vremenskom periodu biti po drugi put trener. I to je malo asocijacija na zašto sam možda izgubio nadu. Međutim, evo vidite, i to je dokaz u sportu, nikad nije izgubljeno. Uvijek se treba nadati i boriti, jel? Sigurno pratili ste u cijelom ovom periodu Zagreb. Kako ste vidjeli do sad, naročito nakon Veselina Vujovića, je li pogođeno sa strukom, je li pogođen smjer Zagreba? Pa naravno, ja smatram da je Zagreb prethodne dvije sezone plasmanom među osam u Ligi prvaka ostvario fenomenalan rezultat. Međutim, došlo je na naplatu to što je klub imao selektora koji se plasirao sa reprezentacijom na olimpijske igre. I to je onda za klub najgora moguća opcija, jer je trener odsutan cijelo ljeto. To nije svojstveno Zagrebu da jednoj sezoni promijeni tri trenera, ali su vjerovatno bili primorani. I sezona je nešto po tom pitanju, po pitanju Lige prvaka, nešto slabija, ali u svakom slučaju, po meni, Zagreb ostvaruje u kontinuitetu godinama odlične rezultate. Usmjerili ste se u dogovoru s upravom da ćete ići u razvojnom pravcu. Da li je to dovoljno za trofej, jer navijači i uprava sigurno priželjkuju? Pa ne isključivo, i to ništa nije novo. Međutim, ja volim mlade igrače, volim ih stvarati, volim im posvetiti pažnje. Ja sam rekao da ćemo uz postojeću jednu kvalitetnu momčad imati jednu garnituru mladih igrača kojima ćemo davati čestu priliku da njihov razvojni put bude brži, kraći i što bolji. U Zagreb od hrvatskih klubova isto ste proveli duži dio trenerske karijere u Našicama. Ostavili ste jednu lijepu sliku, drugi klub u Hrvatskoj. Pa proveo sam 5 sjajnih sezona u Našicama, u rukometnom klubu Nekse, koji je u tom trenutku bio relativno mali klub, i osvojili smo 5 drugih mjesta. Odigrali smo nekoliko vrlo zanimljivih utakmica sa Zagrebom, vrlo tjesnih. I sa čime sam najviše ponosan? Ponosan sam sa time što je rukometni klub Nekse i posle mog odlaska nastavio svoje uspješno poslovanje, natjecanje, i što je to danas jedan stabilan klub. Uz klubski rukomet, evo, vi ste isto sa Slovenijom postigli vrhunski rezultat. Kako vidite hrvatsku reprezentaciju i povratak Line Červara? Ovoga puta Hrvatska je u jednoj specifičnoj poziciji, s obzirom da nikada ne je bila evropski prvak. Ja znam da to Lino Červar želi iznad svega. Spojili su se ambicije Line Červara i Rukometnog saveza Hrvatske i mislim da će napraviti sve da to evropsko zlato osvoje. I za kraj pitanje, čime bi bili zadovoljni ove dvije godine? Volio bi da nastavimo kontinuitet dobrih rezultata i volio bi da stvorimo nekog dobrog top igrača. Ajde, bravo, hvala. Hvala.